Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Vašeg i mog današnjeg gosta ne treba posebno predstavljati, dovoljno je samo reći profesor dr. Zdravko Tomac. Profesore, srdačan pozdrav, evo dobro nam došli prvi puta u moju Hrvatsku, emisiju Moju Hrvatsku. Pa velika mi je čast što ste me pozvali. To je prekrasna emisija. To je emisija u kojoj vi kao voditelj, a i vaši gosti, kao emocionalni Hrvati, pokazuju kako treba voliti svoju Hrvatsku. Profesor, evo ovdje smo izložili vaše tri posljednje knjige. Kada bismo sve knjige stavili na stol, ja mislim da bi pod teretom ovo staklo jako brzo otišlo. Ali evo, danas smo odlučili ipak baviti se nečim što se zove zapravo dijagnoza hrvatskog društva. Onome što nam se događa u zadnje vrijeme, što nam se događa danas, što će nam se događati. Pa evo, možda za početak, aktualno je, uvijek je zapravo to aktualno, posebice u svibnju, Bleiburg. Malo da izanaliziramo iz vašeg kuta, da čujemo što se to zapravo prethodno događalo, što se dogodilo u subotu i što nam je... Da, najprije da kažem jednu rečenicu o ovim knjigama. One su napisane prije 2 godine. Upravo očekujući sve ovo što se danas događa, one imaju zajednički naslov Hrvatski patriotizam, šta to znači biti Hrvat, gdje sam ja dosta detaljno obrazložio Hrvatstvo Franje Tuđmana, Alojzija Stepinca, antihrvatstvo Mesića i Josipovića, dvoličnost Račana i hrvatstvo drugih hrvatskih političara i mučenika. I pokušao sam reći šta to znači biti Hrvat. Možda da s tim počnem. Jer to objašnjava mnoge stvari. Ja sam tu dokazao, ustvrdio da su sve veliki hrvatski ljudi u povijesti bili emocionalni Hrvati. Da su volili Hrvatsku iznad svega. A najveći stupanj ljubavi je biti se spreman žrtvovati za Hrvatsku. I mnogi su se žrtvovali. To znači, može neko biti formalno Hrvat, imati hrvatske gene, živjeti u Hrvatskoj, pripadati kulturi, načinu života, ali bi teško za njeg se moglo reći da je Hrvat ako nema osjećaja, ako nema emocije za svoju Hrvatsku. Mi imamo puno tih formalnih Hrvata koji se vode pod Hrvatom, a sve rade protiv hrvatskog naroda. Najveći primjeri su tog skandaloznog ponašanja Komšići u Bosni i Hercegovini, ali ima ih puno i u Hrvatskoj. Znači, ja sam pokušao reći, dati odgovore na pitanje. Svi se pozivaju na Tuđmana. Šta je Tuđmanovo hrvatstvo? Svi se pozivaju na Stepinca, a mnogi ga napadaju. Šta je Stepinčevo hrvatstvo? I došao sam do zaključka da Tuđmanovo i Stepinčevo hrvatstvo je jedno te isto hrvatstvo. Da među njima u poimanju hrvatstva nema razlike. Da je Tuđman faktično naslijedio Stepinca. A da je bitno pitanje Hrvatstva, zapravo odnos prema domoljublju, odnos prema domovinskom ratu. I u tim knjigama sam dokazao da svi totalitarni sustavi, i fašistički, ali i komunistički, nisu donijeli sreću i slobodu hrvatskom narodu, da ni simboli, slovo U, ni crvena zvijezda, nisu donijeli sreću i slobodu. Negdje je sreću i slobodu donio domovinski rat i Tuđmanova koncepcija hrvatstva kao jedne moderne političke teorije slobodnih izbora, slobodne vjere, slobodnih nacija, moderne evropske države. I zato sam u tim knjigama nastojao dokazati da je strašan zločin, a ne samo neistina,
mlade ljude koji su u domovinskom ratu išli ginuti za Hrvatsku. Ne za ustašku Hrvatsku, ne za fašizmu, nego za demokratsku Hrvatsku. Oni su se borili protiv crvenog fašizma i četništva i za slobodu svoga naroda. I da je strašna pogreška, povijesna pogreška, prihvatiti oni koji mrze hrvatski narod, petu kolonu Hrvatsku, velikosrpski nacionalizam, pa i neke strane koji pokušavaju naknadno osporiti čistoću domovinskog rata. Zašto to govorim? Zato što je i današnji i jučerašnji ili subotni Bleiburg nastavak te politike. Znate, tamo su se dogodile nevjerovatne stvari na koje niko ne reagira. Tamo se kontroliralo da ne bi slučajno neko donio HOS-ovu zastavu koja je legalna, legitimna zastava Hrvatske vojske, zastava mladića koji nikog nisu ubijali, nisu imali logore, nikog nisu mrzili. Ali su u isto vrijeme se vijorile jugoslavenske zastave s crvenom zvijezdom petokrakom. Pušteni su ljevičari, ma nisu oni ni ljevičari, najgore vrste koji su svašta govorili i vrijeđali. Ostalo je bez reakcije Habulin, predsjednik takozvanih antifašista, usudio se reći sljedeću rečenicu, da je okupljanje na Bleiburgu bal vampira. To znači, ljudi koji su godinama išli tamo da odaju počast desetinama tisuća ubijenih Hrvata, bez suda. Među njima je bilo i oni koji su krivi, ali većina nije bila kriva. Oni su proglašeni vampirima. Znate šta je vampir? Vampir je čovjek koji pije krv. To znači ovi 10-15 tisuća na čelu s biskupom koji održao baš jedan pravi govor pomirbe, ljepote, humanizma, oni su za ove vampiri. A ako se može govoriti o vampirima, onda su oni vampiri. Jer njima nikad dosta krvi. Onda se može govoriti o vampiru Staziću koji je rekao da bi danas bilo bolje da su komunisti 45. pažljivije obavili svoj posao, znači nisu dovoljno pobili. Prema tome, Bleiburg je dio identiteta hrvatskog naroda, pravo na žalovanje, pravo na sjećanje. I zato sam ja ogorčen na sve one koji na brzinu pod pritiskom žele odustati od Bleiburga. Premještanje Bleiburga bi bio još jedan veliki poraz hrvatskog naroda, ili odustaješ od svoje tradicije, odustaješ od borbe za istinu i priznaješ faktično da ovi koji lažu, podmeću, imaju pravo. Bio je lijepi ovaj Bleiburg. Ljudi su se bojali ići, ljudi su očekivali da će biti represije, da će biti pretresa na granicama. Ali je velika zamjerka Austriji. Pa kako mogu dozvoliti te prosvjede gdje se maše jugoslavenskim zastavama, gdje se opravdavaju najgori zločini, zapravo genocid nad hrvatskim narodom. Znači, Bleiburg se ne može uništiti, Bleiburg se ne može izbrisati iz svijesti i sjećanja hrvatskog naroda. Bleiburg je mit koji moramo održati, jedan pozitivan mit.
Evo, profesore, bit ću slobodna 2-3 rečenice od biskupa koji je održao doista lijepu propovijed. Sad ste je spomenuli, evo, kao potvrdu toga što ste i vi rekli. Evo, citiram, znači, nama naše bake i roditelji nisu prenijeli mržnju, nego uspomenu u svjetlu kršćanske vjere. Nismo danas ovdje jer nekoga mrzimo, nego jer svoje volimo. Dokad ćemo se mi Hrvati parničiti među sobom? Dokad će nam drugi suditi i govoriti nam što je istina? Kada će čuti riječ istine? Kad ćemo sjesti za isti stol i živjeti u zajedništvu kao braća i sestre? Dakle, prelijepa poruka. Da, to je poruka, bit političke filozofije Franje Tuđmana pa i Alojzija Stepinca, koji su vrlo jasno rekli da nakon 20 godina terora Jugoslavije, velikosrpske politike, ubojstva Radića, mladića onih u Senju, obespravljivanja hrvatskog naroda, da je hrvatski narod želio ne Jugoslaviju, ni komunističku, ni kraljevinu. On je težio za svoju državu. I ta država se dogodila. Kako je ona kasnije postala, to je druga priča. Ali kad je ona postala, tada se hrvatski narod podijelio i te podjele i do danas traju. Podijelio se na one koji žele svoju hrvatsku samostalnu državu i na one koji ne žele samostalnu hrvatsku državu, nego i dalje žele neko južnoslavensko, jugoslavensko ili neko regionalno zajedništvo. I cijela borba danas pred ove izbore se vodi između tih snaga, između takozvanih kvazi jugoslavenskih, projugoslavenskih, komunističkih i domoljubnih. Ko će pobijediti? I sada tu situacija nije jednostavna, jer problemi u HDZ-u su dosta ozbiljni, jer po mom mišljenju Andrej Plenković je otišao previše lijevo. On je previše Evropljanin, a premalo Hrvat. On evropske interese stavlja iznad hrvatskih interesa. I on je ušao u koaliciju koja, sad govorim kao profesor, je nelegalna i nelegitimna koaliciju sa političkim snagama koje su uvijek bili i danas su veliki protivnici HDZ-a i domoljubne politike HDZ-a. To znači, teško je danas HDZ-ovcu, pa i domoljubu, i oni koji glasaju za HDZ, razumjeti zašto je Milorad Pupovac tako važan čovjek u Hrvatskoj. Teško je razumjeti zašto se išlo u koaliciju s HNS-om, gdje je Vesna Pusić i to društvo bilo žešći kritičar Tuđmana i svega domoljubnog nego HDZ, nego SDP. Prema tome, u HDZ-u se također vodi jedna unutrašnja borba u kojoj ima dosta nezadovoljstva. Ljudi znaju da sam ja i ovim knjigama napisao pozitivan tekst prije 3 godine i o Plenkoviću i o Kolindi Grabar-Kitarović kao modernim evropskim političarima, da sam pokušao objasniti da je hrvatstvo danas drugačije nego 90. godina, da se danas hrvatstvo ostvaruje i kroz udruživanje Hrvatske u Evropsku uniju, u NATO i u druge institucije, da nismo izolirani otok, ali sam bio vrlo kritičan da u tom udruživanju mi moramo voditi Trumpovu politiku. Kad on kaže Amerika prva, mi moramo reći Hrvatska prva.
Ja sam se razišao sa Plenkovićem, više ne kontaktiramo. Napisao sam mu pismo, on je me nadgovorio. Jednog dana ću objaviti ta pisma. Razišlo smo se oko dvije stvari. Tri. Prvo, ja sam bio ogorčen tom povijesnom komisijom i njenim zaključcima. Najprije sastavom. I rekao sam kako je moguće da Goldstein, koji drži Titovu sliku u svojoj veleposlaničkoj kancelariji u Parizu, da on sad sudi o totalitarizmima. Drugo, bio sam ogorčen zaključcima te komisije, iako je bilo dosta izdvojenih mišljenja, jer kako god obrćeš, vrtiš, premećeš, ta komisija je u stvari prihvatila jednu nevjerovatnu laž. Ona je prihvatila da je Crvena zvijezda u Vukovaru bila simbol antifašizma i dobra, a da je pozdrav za dom spremni bio simbol ustaštva i fašizma. To jednostavno nije istina. I u svim ovim mojim knjigama ja navodim bezbroj argumenata da pokažem da je to strašna laž i da hrvatski narod ne smije prihvatiti tu laž. I moj zahtjev je ono što radim, da se stvori raspoloženje da HDZ mora korigirati, mora napraviti novu komisiju i odreći se ove komisije. Druga stvar je bila oko Istanbulske konvencije. Ja sam to jako puno pisao o tome i gender ideologije. I u stvari pokazao sam da i Evropa i moderno društvo se temelji na kršćanskom sustavu vrijednosti, na 10 zapovjedi Božji, na ljudskim pravima koji proizlaze iz 10 zapovjedi Božji, a da se sada stvara novi svjetski poredak i takozvana nova ljudska prava, gdje razne institucije Ujedinjenih naroda, Evropske unije i drugi, razne komisije, nameću neki novi sustav vrijednosti koji poništava temeljna ljudska prava. Znači, hrvatski narod ima ne samo po vjeri, nego i po povijesti je katolički narod. Katolicizam je spasio Hrvate i spašava Hrvate širom svijeta. Hrvatski narod, i onaj koji ide u crkvu i koji ne ide u crkvu, živi na načelu 10 zapovjedi Božji. Hrvatskom narodu je svetinja brak. A Istanbulska konvencija razara tu svetinju i uvodi 10 raznih vrsta brakova i odnosa. I ona jednu prirodnu vezu između muškarca i žene, koji je izvor života i ljubavi i temelj društva, pretvara u nešto što ruši te temelje, ruši taj moralni sustav. I ja sam smatrao da je moja moralna dužnost kao intelektualca i vjernika da se oštro tome suprotstavim. Ja sam nastavio o tome pisati, vrlo kritički, ali vrlo argumentirano. I moram reći da me napadaju, vrijeđaju, ali niko ne ulazi u argumentiranu raspravu. To znači, danas situacija u HDZ-u nije dobra. Nije dobra jer je Plenković otišao previše lijevo sa svojom ekipom oko sebe i izgubio je, ja bih rekao, emocije, izgubio je podršku onog izvornog Tuđmanovog HDZ-a i biračkog tijela. I on kao pametan čovjek je to vidio i želi vlast, želi pobjedu, ambiciozan je. I nije prezao ni od onoga što su jako napadali,
progonili da na velikom skupu pred Angelom Merkel i Weberom otpjeva pjesmu Thompsona. Bez Thompsona, ali Thompsonovu pjesmu. I tada je proradilo ono pravo srce HDZ-ovaca. Tada su nastale ovacije i oduševljenje. Ali ja se nadam da ljudi se neće dati kupiti s jednom pjesmom. I treće ste nam ostali, treća zamjerka pretpostavlja Marakeški sporazum. Da, Marakeški sporazum i to je na istoj liniji. To je na istoj liniji gdje u stvari se legalizira kao ljudsko pravo, pravo izbjeglica da ti dođu u tvoju zemlju bez tvoje volje. To znači zamjena stanovništva, to je ta propala multikulti politika Angele Merkel koja je nanela veliku štetu. I slažem se sa Ninom Raspudićem koji je napisao da se čudi da sad Plenković poziva Angelu Merkel u ovoj situaciji, da je to kao da je neko pred pad komunizma pozvao Honeckera u zapadnu Njemačku. On je tu jako kritičan. Ja volim čitati njegove kolumne. Iskren je, ne boji se reći. On je dao još jednu kvalifikaciju kad je govorio o novim izborima. On je HDZ svrstao u ljevicu. U lijevi centar, jel? I vratio se na onu Milanovićevu opasku još u prošlim izborima, kad je rekao Plenković, ja se tebi čudim, zašto si ti u HDZ-u, ti si sličan nama, ti si u stvari liberalno krilo SDP-a. To znači, u HDZ-u će morat doći. Da li je sad ovaj zaokret da je poslao ministre na Blajburg, njih 4-5, da je spomenuo i Ressler Blajburg i dobio aplauz, da je Jandroković išao na Blajburg, nisu usudio ići kad je narod tamo. Jel? Da li je to taktika ili je shvatio da mora vratiti HDZ u svoje težište, da se mora ne po riječima, nego po djelima vratiti na Tuđmanovu suverenističku politiku. I da kažem ono što mi je najvažnije, u cijeloj Evropi je previranje. Postoje dvije koncepcije. Jedna koncepcija koju gura Macron i Njemačka, da se Evropa pretvori u naddržavu koja će imati svoju vojsku, svoje vanjske poslove, koja će biti svoje sudove, koji će sve biti iznad suvereniteta nacionalnih država i da se unište nacionalne države i da postoje veliki i mali u toj Evropi. Ta politika izaziva veliki otpor. I Hrvatska sada mora se odlučiti. Hoće li biti potrčko od Macrona i Angele Merkel koja odlazi i držati se za hlače i suknju, ili će se priključiti suverenistima istočnoj Evropi koja je u jednoj specifičnoj situaciji. Znate, sve zemlje istočne Evrope su želile što prije ući u Evropsku uniju da pobjegnu od Rusa, od staljinizma, od nedemokratskog sustava, jer su smatrali da je Evropska unija raj. I sve su prihvaćali što su ovi od njih tražili. Međutim, sad kad su ušli, nakon nekog vremena, su počeli misliti svojom glavom. I rekli su, čekajte, mi smo sad ušli, a ovi i dalje nastavljaju misliti umjesto nas, i dalje pokušavaju s nama vladati, kažnjavati nas, tražiti od nas,
da primamo migrante, a mi nećemo migrante. I tu je sad došlo do jednog velikog sukoba i onda se ta Evropa vezala uz Trumpa. Trump je čovjek koji je sad se sastao s Orbanom, jako ga je pohvalio, a za neke snage i većinu tih medije kod nas Orban je pravi vrag, pravi đavo, prava opasnost. Trump je sa poljskim predsjednikom i našom predsjednicom pogurao udruživanje tri mora, koje je vrlo važno, i to je poništavanje ovih silnih napora komunističkih i parakomunističkih i jugoslavenskih i projugoslavenskih snaga, koje najviše izražava se sa pokušajem da se stvara regija, da se stvaraju zajedničke lige u odbojci, u košarci, u rukometu, u vaterpolu. Kolega Dujmović je dosta pisao i najnovija knjiga, a evo, vi jako hvalite tu knjigu. Pa. Je. Tako da je to jedan projekt. Evo, jučer sam gledao da dolazi nam i Lepa Brena u Zagreb. Projekt gdje se stvara neka emocionalna veza ponovo i neka zajednička jugoslavenska regionalna svijest. I sve više se govori o regiji i ovim prostorima, a sve manje o državama. I tu se sad vodi jedna velika borba za utjecaj na Zapadnom Balkanu. Trump je vezao Albaniju i Kosovo čvrsto za Ameriku, napravio tamo najveće vojne baze. I jasno je da od nekih želja Srbije da poništi priznanje Kosovo nema ništa. U perspektivi će se Kosovo i Albanija udružiti u jednu državu. Zapad će sačuvati Sjevernu Makedoniju, jer njoj preti raspad, jer nju žele i Bugari, i Albanci, i Grci. To je kao neka tampon zona i to će biti dobro riješeno. Crna Gora se izvukla ispod srpskog zagrljaja i ostaje pitanje Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Srbije. A ključ je Bosna i Hercegovina. Ključ je Bosna i Hercegovina. Ja sam i ovim knjigama inače pisao, pozivajući se na Gandija, ali samo su me djelomično poslušali, da Hrvati moraju bojkotirati nametnutog, mimo njihova volje, njihovog predsjedavajućeg u predsjedništvu, da ga moraju jednostavno tretirati kao zrak, kao da ne postoji. Međutim, odmah su se javili dio pete kolone iz Hrvatske i bivši predsjednik Mesić, Vesna Pusić. Pa onda se i ova vlast je popustila, pa je popustio i Čović. I legaliziran je Komšić, legalizirano je stanje prevare. E sad, ono što ja mislim, ja održavam dobre veze sa predsjednicom, nisam prekinuo. Često idem s njom na razgovore u četiri oka otvoreno. Rekao sam joj, ako se slažete, ja ću vama reći sve što mislim, što vam drugi neće reći. Nemojte se ljutiti. Javno ću vas braniti i podržavati što i činim. Jer mislim da je ona svjetla točka, bez obzira što je napravila određene pogreške. Ali u četiri oka ću vam reći šta nije dobro. I ona je uspjela. Ona je uspjela dobiti jedan status
velike predsjednice. Čak i papa kaže da je velika predsjednica i da je pravi general. Putin ju je, ona je uspjela preko Putina riješiti pitanje smrada rafinerije u Bosanskom Brodu. Trump ju je prihvatio. Trump je prihvatio da ona i Poljak budu na čelu te za Ameriku najvažnije institucije. I ona to dobro radi. Vidim da je sada osvojila i srce predsjednika vlade Kanade, da je ona postala, ja bih rekao, simbol identiteta, nacionalnog identiteta Hrvatske. I zato sam ju ja branio kad su je svi napali. Ona je bila u jednoj teškoj situaciji. Ona je morala, ako želi novi mandat, vratiti se HDZ-u uz određene kompromise i žrtve. I mislim da je to dobro napravila. A vidite da postoji ogromni napori da se Zoran Milanović, čovjek koji je rekao da smo slučajna država, koji je rekao da su Hrvati napravili masovna ubojstva i genocid prije Njemaca u Drugom svjetskom ratu, koji je napravio puno zla, da se sad njega forsira kao državnika, kao protukandidata Kolindi Grabar-Kitarović. I ono što mene boli, ja sam uvijek iskren i kažem, pa onda dobijem po glavi, ne mogu shvatiti kako neki bivši generali, haški osuđenici mogu biti prijatelji s Milanovićem i gurat ga. I kako se sve snage udružuju da se njega istakne kao zajedničkog kandidata i kako se prave scenariji. Kako svaki dan pronaći, izvući nešto negativno i popljuvati predsjednicu. U nekim emisijama ne prođe ni jedna emisija da ona nije na dnevnom redu na jedan najvulgarniji način. Evo, ja sam ju branio i onda sam isto doživio da sam popljuvan zbog toga na najgori mogući način. Ali ja ću to nastaviti dalje. Jer mislim da trenutno ne mogu vidjeti bilo koga koji bi bio bolji od Kolinde Grabar-Kitarović. Ona ima jedan kapital koji je stekla, ona ima jedan ugled, ona je sada i izabrana za predsjednicu svih žena u Ujedinjenim narodima. Nju narod voli, ali nekad je brzopleta. Ali dobro, ne možete čovjeka, zato što je nešto krivo rekao, negirati mu sve dobro što je napravio. Profesore, kad ste moguću kandidaturu Zorana Milanovića spomenuli i projekte koji se pletu oko njega, ne mogu vas ne zamoliti malo za komentar na jedan od tih projekata, to je gospođa Dalija Orešković, kako je u posljednje vrijeme zovu skandal dama, koja je čak izrazita protivnica, ponekad čak nevjerojatnim riječima. Ja mislim da je ona korisna. Ona je korisna, a nije opasna. Jer ona sa svojim izjavama, koje ja ne mogu razumjeti, sa svojom prepotencijom, jednostavno nema šanse više od 5% dobiti, bez obzira ko sve stoji iza nje. A odvuče ti 5% glasova nekim drugim. Tome, nek se samo kandidira, ali je skandalozno neke stvari koje ona govori. Evo, bit ću slobodna citirati. Kad kaže da je predsjednica nula, ispod nula. Da.
Recite. Evo, primjerice, za Hod za život, njezin komentar. Oni koji se pozivaju na Hod za život podržavaju najgori oblik totalitarizma, fašizma i one koji zapravo Hrvatsku žele pretvoriti u nekakvu ustašku tvorenu i u nasljeđe jednog režima s kojim Hrvatska nema nikakve veze. Drugim riječima, one koji koračaju, mole se za nerođene, naziva fašistima. Da, ali to nije novo. To je rekla Janka Mrak-Taritaš da je ustašizacija Hrvatske faktično već dovršena. To je rekao Josipović. Sa širokobriješkim fratrima, da, doista nevjerojatno. U srcima Hrvata živi ustaška zmija, poznati gujolog. Sada se i proslavio da je ubijanje fratara legalni i legitimni vojni cilj. Ali vidim, ide u polemiku. Na tome, ja nemam ništa protiv Stazića. On najviše govori o sebi kad on kaže da je trebalo više, još više ubiti ljudi. Kada Dalija Orešković ljude koji se bore za svoje uvjerenja, za život, naziva fašistima, to govori o njima. To govori o njima i dobro da daju takve izjave. To je razbistravanje, raščišćavanje enigmi u našem političkom životu. Profesore, slobodna sam još jedan citat. Je. Kad vi kažete razbijanje enigme, evo tu jedna enigma, takozvani antifašisti. Dakle, citiram sad Ivana Fumića, dio i njegovog govora, dvije, tri rečenice koje je izgovorio na Petroj Gori prije nekoliko dana. Kaže, onda su nakon 45 godina došli karijeristi, sebičnjaci i koje kakvi idioti i upropastili su nam državu. Došle su koje kakve ustaše i bitange izvana i ponovili 41. Zaredalo je rušenje spomenika, a jedan od primjera te apsolutne primitivnosti je ovaj spomenik na Petrovcu. Eto, to je isto jedna od tih skandaloznih izjava. Da, pa to je, znate, ti lažni antifašisti, koji su stvari crveni fašisti po tom šta govore i kako rade i kako opravdavaju ubijanje i genocid, oni da bi opstali, oni moraju naći protivnika. Da bi bili, fašista ustaša nema, onda ih treba izmisliti. I to je ovo što se kod nas radi. Postoje brojni ljudi, kvazi intelektualci, kvazi demokrati, koji imaju svoje ekspoziture i veze u inozemstvu. Onda oni svojima pošalju iz Hrvatske takve stvari, a onda ovi to tamo negdje objave i kažu i onda se ovi iz Hrvatske sad pozivaju kako sebe, vani govore o nama to i to. Pa ne govore šta hoće, jel? Neka govore šta hoće, što gore govore, tim će se prije osvijestiti hrvatski narod. Hrvatski narod mora izaći iz letargije, mora shvatiti da je još uvijek naša sudbina u našim rukama i mora uzeti politiku, državu u svoje ruke. To je najbolje na izborima. Sad slijedi serija izbora. Evropski, predsjednički, parlamentarni. Treba birati one koji su emocionalni Hrvati, koji su dokazali da vole Hrvatsku, a ne one koji mrze Hrvatsku, koji ruše Hrvatsku. Jer sve te izjave su antihrvatske izjave. Nema razlike između tih izjava naše pete kolone, kako ja zovem, i Vučića, Dačića, Vulina, i društva iz Beograda. Jel? Sve je to isto. Sve je to isto. I sad da se vratim na Vukovar. Znate, u Vukovaru se stasao je jedan mladi čovjek, gradonačelnik Vukovara, koji imao snage. Uprkos medija, uprkos Plenkovića i vrha HDZ-a, napraviti skup
i reći istinu. I boriti se za istinu. To je do sad najveći poraz Plenkovića. I on je, Penava je pobjedio Plenkovića. Penavu nije mogao skinuti. Na tome rađaju se nove snage. Ja nisam bio, ali ljudi koji su bili pričaju mi da je u areni bio taj spjevanje duhovnih pjesama, da je bilo 18.000 ljudi i da je to bila takva snaga. Tu snagu hrvatskog naroda ja sam vidio i na Trgu bana Jelačića kad su bili prosvjedi za Istanbulsku konvenciju. I onda su najedanput iskakale na pozornicu neke nove žene koje su držale sjajne govore, koje ja nisam poznavao iako se bavim politikom. Vidio sam ljude, cijele obitelji sa djecom. Nisu to bili stari ljudi, sjedi, čelavi poput mene. To je bila jedna nova generacija. Na tome, kad se sjetim one strašne tišine kad je bio papa, kad su mladi bili na Trgu bana Jelačića, koja je rušila, sve je rušila pred sobom. To znači, ja vjerujem u hrvatski narod. Hrvatski narod će se probuditi, on se budi. Trenutačno nemamo vođa. Ja mislim da ih ima, ali ih ne vidimo. Da, ima ih, ali nemamo ih profilirani. Nemamo ih na političkoj sceni. Imamo i na ovim izborima sjajnih ljudi. Ja mislim da bi trebali ljudi na sljedeći način na ovim izborima postupiti. Da glasaju za neko ime, da ne traže stranke. Svako ima neko ime za koje misli da je dobro i da je zaslužio i da će najbolje služiti hrvatskim interesima. Recimo, ja ću navesti jedno tako ime, recimo Ruža Tomašić. Zašto? Zato što je ona bila vrlo aktivna u Europskom parlamentu. Što je ona tvrdo branila hrvatske nacionalne interese. Što, ne samo ono što je napravila za ribare, nego i druge stvari, i za hrvatski jezik, i za drugo. Na tome Ruža Tomašić i borbi protiv droge je žena koja je svojim radom dokazala da joj se može vjerovati. Na tome, ja ću vjerovatno glasati za nju. Jer ja tako ću postupiti. Jer tražim nekoga za kog mislim, ima još nekih ljudi za koje bi mogao glasati, ali u tom izboru mislim da je ona najčvršća. To znači, moramo tako, ima, recimo, ja sam zadnji put glasao za Brunu Esih. Opet bi mogao glasati za nju, jer ona pokazala hrabrost. Znate, ona je na te sve grozne stvari iz 45. i oslobođenje sa stotinama masovnih grobnica i faktično ubistvom srednje klase hrvatskog naroda, ona je to nazvala pravim imenom. I to je tako. Nije došlo oslobođenje, nego je jedan totalitarizam zamijenjen drugim totalitarizmom. I inače, da se to nije dogodilo, onda ne bi bila 90. i 91. protiv. Zašto smo se borili ako smo dobili demokratsku i slobodnu Hrvatsku? A nismo. Znači, sami protiv 45. sebe. Na tome i Bruna Esih je sjajna. Ima još, recimo, na svoj način borbu vodi i Marijana Petir. I vodila ju je. Ja sam ju i branio u polemikama sa Tomićem i ovim kad su je. Na tome, sad kad gledam ta imena, nažalost, na prvim mjestima su mi žene. I to je dobro. I šteta što nisu na jednoj listi, ali ključ je, čini mi se, ovoga puta i u izlaznosti. Veliki ključ. Dakle, Zato ja to i govorim. Ja hoću reći ljudima.
nemojte mi govoriti da nemate za ko glasat. Imate. Ima 400 kandidata. Nađite nekog. Nađite nekog na tim listama u kog ste sigurni da možete dati svoj glas i da vas neće iznevjeriti. Druga stvar je ovo što je jedna velika manipulacija, 33 liste. Namjerno se išlo na proizvodnju tih lista, jer po Dontovom sustavu sve te liste, jedno 30% glasova će propast, ali neće propast, nek će ići 2/3 HDZ u 1/3 SDP. To znači ljudi će glasat protiv njih, a u stvari će glasat za njih. To znači izađite na izbore, ali nemojte glasati bezvezno. Nađite ovih nekoliko ljudi koji će vjerovatno proći i za njih glasajte. Tako da se dobije jedna ekipa koja će se neće bojati ni ulizivati ni Angeli Merkel, ni Macronu, ni Evropske komisiji, nego koja će tvrdo braniti hrvatske nacionalne interese po svaku cijenu i po cijenu sukoba. Bez sukoba nema ništa. I ono u biti što je važno za ove izbore je to da je to zapravo jedan veliki test za ono što će se poslije dogoditi kada budu parlamentarni izbori u Hrvatskoj. A oni će brzo će doći, vrijeme brzo prolazi. Da, do parlamentarnih izbora se mora dosta napraviti. Ovdje za Europski parlament se biraju pojedinci, pa je onda lakše. I u ovoj od njih 400 možeš naći nekoliko pravih. Na tome izađi na izbore, glasaj za prave ljude, a do parlamentarnih izbora se mora stvoriti i vratiti Karamarkova domoljubna koalicija. Hrvatskoj i HDZ-u treba domoljubna koalicija, treba u hrvatskoj politici napraviti prirodno stanje, da ljevica i ljevi centar međusobno koaliraju, a da desni centar i desnica međusobno koaliraju. To je prirodno stanje. Prirodno stanje smo imali zadnji puta za vrijeme Karamarka, kada je HDZ imao koaliciju s domoljubnom koalicijom, a ne sa Pupovcem i HNS-om. To je potrebno stvoriti. Da se sada stvorilo, ja sam pisao, ako malo i emocionalno i euforično, da bi trebalo stvoriti listu tri dame. Da zajedno idu Ruža Tomašić, Bruna Esih i Marijana Petir. I rekao sam, tri dame bi potukle svu gospodu. I da su one imale zajedničku listu, one bi imali barem dva kandidata, a možda i tri. To znači, za parlamentarne izbore treba stvoriti prirodnu koaliciju gdje su ljudi udruženi na bazi nekog zajedničkog programa, zajedničkog svjetonazora, jer bez toga politika nema smisla. Jel? Ovo sa što mi imamo, to je opća trgovina, nemoral, jer ne može, kako mogu Culej i Pupovac zajedno voditi politiku? To je jednostavno nemoguće. Ili Stazić ili neko drugi. To je... Tako da je... A o Bandićevoj ekipi da se i ne govori. Pa dobro, Bandić je... Ja njega dobro znam. On je moj student. Ja sam bio jedan od ljudi koji je Bandića dizao iz anonimnosti, pobjeđivao za njega i napravio od njega poznatu osobu i dobrog gradonačelnika. Kasnije smo se mi malo razišli, ali Bandić je fenomen. Jer on je fenomen, on može.
u svojoj ekipi imati vrlo različite ljude, a da ih ipak drži zajedno. On je tu majstor, jel? On je tu majstor. To mene vuče na političku trgovinu i ne samo meni, ali evo. A čujte, ima i političke trgovine, ali ima nešto kod Bandića što gura naprijed. Jer ja kad odem u Split, imam prijatelja pa razgovaramo, onda oni meni kažu, vi Zagrepčani ste sretni, daj nama Bandić kao gradonačelnik. To znači ima i dobre i loše strane, nisam ja nikad isključiv, ali Bandić ipak kad se zbroji i oduzme pozitivna osoba. Profesor, imamo još taman toliko vremena, znači nekih 5 minuta za jedno pitanje. Znam da ćete vrlo rado odgovoriti na njega, a to je ono o čem se, nažalost, posljednjih dana dosta piše, dosta tumači, a to je izjava pape o našem, zapravo našim srcima, Svecu Stepincu. Pripremili ste nam jedan... Da, ja sam o tom napisao knjigu prije 2 godine i duboko sam nesretan zbog toga. Par puta sam išao i kod kardinala Bozanića i pokušavao sam mu reći da to jednostavno tako ne ide. I vidio sam na njemu strašnu muku. On se čak razbolio. On jednostavno je... Mi Hrvati smo uvijek vezani uz pape, jel? A uz pape je bio jako vezan i Stepinac, pa Tito ga je i zatvorio zbog toga što se nije htio odreći pape. Jel? I sada mu papa radi to što radi. Jel? Pape ne treba kritizirati teološki, ja se u to ne. Ali kad se pape miješaju u politiku, onda su oni obični ljudi koje također se mogu pogriješiti i koje treba kritizirati. Da ne budem apstraktan, u ovoj knjizi Stepinčanovo Tuđmanovo hrvatstvo napisao sam prije 2 godine. Na proslavi Dana Republike Srpske u Banja Luci, 9. siječnja 2017. Patrijarh Irinej je najprije ustvrdio da je Republika Srpska sveta država koja je nastala na genocidu nad Hrvatima i muslimanima. Zatim je optužio Alojzija Stepinca ne samo da je ustaša, nego da je i krvnik. Upotrebio je riječ krvnik. I sad ja kažem, to je isto, s tim je kompromitirana ta komisija, kao što je ona arbitraža slovenska i hrvatski narod, hrvatska crkva i država trebali bi se povući iz te komisije, razgovarati s papom, ili se mora ili ne ispričati, ili Hrvati moraju napustiti tu komisiju. To znači, to je bilo prije 2 godine. Sada, toga Irineja, nazvati grande patrijarh, koji je posvetio, posvećuje i stoji iza zločinačke velikosrpske politike, koji to blagosilja. Ta crkva je glavna bila i danas je i ne odustaje od Velike Srbije, ne odustaje od Vukovara. To je velika greška pape i mi na nju moramo ukazati ne umanjujući sve ono dobro što papa radi i što čini. Ja razumijem papu. Papa ima životni cilj. Vratiti, pomiriti katoličku i pravoslavnu crkvu, raširiti ekumenizam kao svoje životno djelo, ali mi imamo kao narod katolički koji je uvijek stajao uz Vatikan pravo upozoriti
informirati papu i reći mu da to tako ne ide. Profesore, hvala puno. Evo, već smo došli do kraja emisije. Puno vam hvala što ste bili gost moje Hrvatske. Poštovani gledatelji, hvala i vama puno što ste bili s nama 60 minuta. Evo, još taman toliko ima vremena da je s jednom prelijepom, ali tužnom pjesmom najavimo sadržaj Moje Hrvatske za 2 tjedna, a za tjedan dana bit će nam jedna prekrasna žena gošća. Ja vjerujem da ćete se jako obradovati kad je vidite, posebice stoga što se, nažalost, ne vidi tako često u medijima i ne nastupa javno, pa će vam tim biti draže čuti što ona misli i kako razmišlja. Srdačan pozdrav! Meni zove